ova dva zakona su dio seta reformskih zakona koje ćemo mi kao županija trebati usvojiti na našem putu prema EU, budući da smo se opredijelili kao društvo da ćemo ići u tom smjeru. Mi ovim, kroz ova dva zakona, razdvajamo mirna okupljanja građana od javnih priredbi, to jest komercijalni okupljanja koji generiraju profit i koji traže dodatne mjere osiguranja. Te dodatne mjere osiguranja su možda glavna stvar koja će, glavni neki argument koji ćemo koristiti da za primjenu ovog zakona, je tamo jasno naznačeno, vidjet ćete, da za mjere osiguranja na samim prilikama su zaduženi redari, međutim ako postoje neki poslov koji su izvan uobičajenih policijskih poslova, onda se primjenjuje ovaj zakon. Evo, za sva dodatna pitanja koja bude imala za detalje, tu je samostalni inspektor Daje Herce koja je izradila izradu ovog zakona, evo i ja sam tu ako bude dobro. Evo, zahvaljujem vam ministru, ja naravno otvaram raspravu po Bandić, Sredjanica, Špa, Marija Lović. Zahvaljujem. Ovako, prvo ću pohvaliti izradu ovoga zakona, držim da je on nužan i stvarno je dobro da ove stvari reguliramo. Međutim, ono što neću pohvaliti, svaki put sam to kritizirat ću ovaj put, taj hitni postupak. Dakle, ovaj zakon se odnosi, a svaki se odnosi, ali ovaj 100% direktno se odnosi na žitelje naše županije i posao može se baš odnositi u onim osjetljivim trenucima i opet hitni postupak i opet nema rasprave o ovom zakonu i sada se možemo dovesti u situaciju, znači samo možemo napraviti istu situaciju koju smo napravili na prošloj sjednici. Dakle, jedna od idućih točaka će biti za Ministarstvo obrazovanja, mijenjamo stvari, zašto? Zato što smo radili naopako. Znači, zadnju sjednicu smo radili naopako i tri stranice zapisnika vam govore to da vam govorim da se tako ne treba raditi. I sad, ovu sjednicu opet hitan postupak, opet nema javne rasprave. Dakle, pa ljudi, važno je što će narod reći za ovo. Ovo se odnosi direktno na narod. Posebice može biti, ovo može biti u odličnim primjerima, u odličnim okupljenima, znači u odličnim prilikama, ali idući može biti u katastrofama. E sad, ja ovdje dajem amandmane, ali iskreno nisam zadovoljan. Niti sam zadovoljan, mislim, zakon, ok, kad se to pročita, sve treba dajem neke sitne korekcije, ali za ovo stvarno se treba narod informirati i ja, ako i usvojite amandmane, ja ću biti suzdržan. Ako ne usvojite, bit ću protiv, evo. Jer, stvarno, i ne znam, evo, ako mi može ministar da zašto žuri? Zašto je hitan postupak? Čemu, evo, ako može ministar doći objasniti zašto mi imamo hitan postupak, nemamo redovnu proceduru, ja bih jasno. Hvala, hvala. Evo, prvo će ministar govoriti, pa će Marija Lović. Hvala gospodinu Bandiću na pitanju zašto idemo u hitnu proceduru. Odgovor je vrlo jednostavan. U 9. mjesecu će biti održana Brisel konferencija na kojoj će biti skenirano, screening će biti napravljeno što smo sve napravili mi kao Bosna i Hercegovina put prema Europskoj uniji. Jedna od onih stvari koje mi trebamo dodati napraviti su ova dva zakona. Ako mi krenemo sad u uobičajeni, u redovnu proceduru, uobičajeni postupak u strane zakona, mi to nećemo dodati uspjeti. Hvala. Replika pa. Vladić. Zahvaljujem. Dakle, ponovno ću uputiti istu kritiku koju sam odavde upućivao, vjerojatno, pa ne znam, jesam baš svi ministrima, mislim da nisam ministru Branka, ja vjerojatno su svi istu kritiku dobro. 5 do 12 čekam. Ma ne 5 do 12, mi se čekam minut do 12. Dakle, u 9. mjesec normalno, ne možemo mi sad napraviti nacrt, javnu raspravu, nacrt treba mjesec dana. Meni je jasno sad da ne može. I u 9. mjesecu vama dolazi nešto. Pa gdje ste bili u 4. mjesecu, gdje ste u 5. u 6. Što se radi?
A ne, nije mi jasno, ovako se na ovaj način ne radi, ovo nije normalno. Dakle, i sad ćemo nas tu 20 glava donijeti nešto što se tiče direktno naroda i što i kad se tiče. Evo, što kolegica Lović malo predveća, pa imat ćemo veliku gostu. Šta, što ćemo tada raditi, što ćemo, kažnjavat ćemo ljude ovako, onako kako nama je tu palo na. Evo, ako usvojite ove amandmane, onda ćemo, onda smo baš napravili cirkus. Ja vas, evo, barem vas za ove amandmane molim, i ako i usvojite, ponavljam, bit ću suzdržan. Amandmane, evo, ajmo mogu i pročitati, uglavnom prvi amandman izmjena članka 5, zapravo precizira se da MUP ZKŽ-a, a ne policija, policija je širok pojam, da MUP ZKŽ-a je nadležan. I članak 9, protiv članak koji kaže da se može izjaviti žalba. Žalba nije precizirana dokad, znači očitelja je se ovdje malo žurno, to se vidi. A ja dopunjavam navedeni članak, evo vidjet ćete, dobit ćete i ovaj materijale, ja dopunjavam da je to 12 sati prije održavanja prilike. Morate precizirati dokad će početi se žalba dostaviti. Ali ponavljam, za ovo stvarno je trebalo ići javna rasprava, meni je žao što se ovako radi. Evo ja imam jedno pitanje za članak 15, konkretno stavak 3. Ovdje se navodi znači, da se treba, ne smije se prodavati ili distribuirati alkoholna pića osim onih s koncentracijom alkohola do 6% u papirnatim ili otvorenim plastičnim posudama. Sad ne piše za bez alkoholna pića i za njih se piše samo ako su papirnatim ili otvorenim plastičnim posudama. Šta to sad znači? Ako sad, evo, sad ćemo mi imati svi situacije, oče, ako danas se do svojih prođe, onda će biti objašnjen službenim novinama jer to nas istupa na snagu i do 15.8. Mi znamo da imamo javne priredbe ovdje i u gradu, pošto postiže široki slave dan grada, odnosno dan općine. Šta se sad događa s ovim zakonom? Ako ćemo čitati doslovno kako piše, znači kole, ona linijenka, plastična boca ne smije biti dostupna, nego otvorene papirnate čaše. Kako ćemo to riješiti? I ovdje treba, mislim, ja nisam ulagala amandman, ali ovo vam je stvarno nešto po kojem sad može bilo koja, možete vi slobodno govoriti, baš me zanima vaš stav po tom pitanju, jer sad ovdje nismo precizirali, nismo naveli šta se može. Znači, u stvari naveli smo samo te dvije opcije, šta s ovim ostalim bez alkohola pića. Bilo koja priredba. Pa imamo, recimo, priredba proslave dana grada. Hvala. I sad Bebek će govoriti. Radujem vaše zabrinutost, međutim, priredba proslave dana grada nije obuhvaćena ovaj zakon. Zato što niste pročitali pojmove šta je javna priredba, kako je definirana, tražili dodatne mjere osiguranja. Kako? Mogu jasniti onda šta znači? Pa čitajte zakon, znači... Znači da se to ne odnosi na takve proste. Dodatne mjere osiguranja. Imate točno definirano što su. Sve što je izvan utiče na policijsku postu. Znači prvo, ja nisam pravnik, ali sam naučio moja pravnica da prvo pročitam pojmove naučim. I onda da dalje sve ostalo išli. Dakle, to ovo se odnosi najprije ovog sljedeća priredba koja se drža u širokom brijegu, na kojoj se ovaj zakon odnosi, vjerojatno utakmica široki ili široki stadion. Jer tu će biti potreban dodatan policijski angažman, dodatne mjere osiguranja, angažman specijalne policije itd. I onda se neće točni alkohol iznad 6% i onda će sve ove ostale mjere isto primijeniti. Dakle, ovo se usklađeno sa OSC-om, s njima smo radili dugo na ovome, mi bi imali jednu verziju, pa to nemajte zamjer, tako i mi reći popustili oni dvije i tako dalje. Tako da ovo je to jedan od razloga za što je malo duže ovo treba. Ali molim vas, vratajte po ovim onima. Zahvaljujem, zašto sad dobro se. Znači, pročitala sam zakon, pročitala sam i ostale zakone u regiji. Ja razumijem i ovo što ste vi rekli, ali činjenica je da će neki ljudi ovdje obnašati gospodarsku djelatnost. Znači, bit će štandovi, bit će prodaja, ja ne znam šta je to ako to nije jedna vrsta gospodarske djelatnosti. Znači, redovno se propiše, natječaj imate i na stranici, jer konkretno ako pričam o širokom prijemu, imate uvijek 31.7. bude objavljeno za obavljanje
znači prodaje i ostalih aktivnosti na mostu, evo da budem precizna, na onom potezu od hotela Park pa gore sve do centra, mislim, to jest obavljanje gospodarske djelatnosti samo taj dan. Evo, ne znam kako da to... Pa sve to je razumijela, meni je konkretno sporno ovo pitanje, račimo doslovno, znači provodim da znači ja imam pravo, ako sam ja nekakav inspektor, imam pravo kazati neko što je donio na vodu. Ovdje je naglasak na dodatnu mjerama osiguranja policije što zahtjeva. Evo ja bi u svakom slučaju bih pohvalio donošenje ovoga i sljedećeg ovoga zakona koji ide. Znači, ministarstvo se potrudilo stvarno da napravi dobre zakone. Ovo što je sam ministar rekao već u odnosno članku 2 imamo znači javne privrede. Znači, za ostvarivanje prihoda velika gospa je blagdan. Dan domovinske zahvalnosti u Viru će biti, to je dan domovinske zahvalnosti, tamo će neki prodavati čajnice i pivu, ne znam, ali to ne spada ovaj zakon. Znači, kad želi neko organizirati nekakvu priredu i naplaćivati od toga ulaznice, ovo što je rekao ministar ulazne utakmice, a moje pitanje ovdje ministre, jer mi ćemo imati posušu, čini mi se 11.8. Znači imat ćemo Martinu, Bikija, tamo će biti na 4-5000 ljudi gdje će biti ulazni sa 20 mala galarija. I to zahtjeva dodatne policijske snage. To nema prošle godine na radu kad sve policije bude po ljudi. Među ostalo takve ljude su dosta opasne po ljudi. One koji se okupljaju tamo je tako malo neko iz strada. Da li se to odnosi sad recimo takvu prilogu koju se objavimo narodnim novinama i da li možda nedostaje, nije bilo ovoga zakona, ali jedan članak, znači na kraju da ovdje nedostaje jedan članak, imamo ovo završi, prijelade završe odredbe, znači započeti postupci koji su ljudi tretiraju se po ovome zakonu iz narodnih novina 5-15, je li i stupaju na snagu ovoga zakona, je li da li imamo ovdje, jer ovdje nije bio prije zakon, tako je bio... Pa ne treba ovdje, ma da imamo sljedećem zakon, znači predstaje vlada tome zakon. Ok, to su tu samo u dilemi, ali nedostaje ovdje jedan taj članak, onaj, o prestanku važenja prethodnog zakona iz ovih naroda, novi na 5. Evo, ako možete malo za ove tipa, ove bih ja... odraditi 20 ili 50 od 100 redara i onda nakon te procjene organizatora u suradnji sa policijom, policija će odlučiti jeli će trebati dodatne mjere osiguranja i onda je li ovaj zakon u primjeni u tom slučaju ne. Hvala. Ja također pohvaljujem i pozdravljam donošenje ova dva zakona i unaprijed se ispričavam ako ja nisam nešto dobro shvatila, ali imam dva pitanja. Dakle, je li javna priredba koncert koji se organizira bez naplate ulaznica? Znači koncert koji je na otvorenom javnom prostoru, ali je bez naplate, slobodan. Jesi, ima sve piše u članku zove dva. Pročitala sam vam. Piše vam, jasno. Policija će predpravljati dodatne policijske snage. Ne, ja pitam čisto, ja pitam pojam javna priredba. Ostvarivanje cilja. Ok, ali evo, organizator organizira nešto na što ne naplaćuje, ne ostvaruje prihod. Ali može neko drugi prodavati nešto u okviru neke priredbe. Znamo puno puta da se dešavaju neki događaji pa dođu oni sa kočicama, balonima i tako dalje. Jer onda ako se nešto desi, opet na organizatoru.
Dobro. Okay. I točka 8, 9 i 10, tu sam sebi zapisala da je rješenje iz stavka 1 u članku 8, rješenje iz stavka 1 u članka donosi se najkasnije 24 sata prije početka održavanja javne priredbe, a to je dakle, da će, što se tiče zabrane održavanja rješenja, onda najkasnije 24 sata, a onda kaže rješenje po žalbi donosi se i dostavlja organizator najkasnije u roku 24 sata od prijema žalbe. Je li možda tu trebalo ovo prvo rješenje iz stavka 1, 48 sati ili više? Ne znam kako se obje te rješenje i žalba u roku 24 sata, ovaj, ako bi neko najkasnije napravio baš evo najbolje slučaje. Da, evo da, ja tu je što ja sam tako poslao sa članom. Dobar dan, pozdravljam sve nadušne. To vam se odnosi, jer smo vidjeli stavku, znači kad se prijavljiva okupljanje. Imate najkasnije 5 dana prije početka, u iznijeni slučaj na 48 sati. Sad u ti 48 sati u glavu je se ovdje 24 sata i još dodatno 24 sata za žalbu. A nemojte zaboraviti činjenicu da vam žalba ne potvrđuje izvršenje rješenja. Pročitala, ne, da, jer vam sad jasno, je, ne. Hvala. Da li možda još neko se javio za raspravu? Razmatrali ove amandmane, pa bi ja zamolio da nam srštuje šta se odlučilo i budete spremni. Izvolite. Zahvaljujem. Evo, Vlada je na sjednici razmatrala uložene amandmane. Prvi amandman na postojeći članak 5 gradsko, odnosno općinsko vijeće Poljske županije Zapadno-Bekovačke uz suglasnost policije donosi odluku kojom se određuje prostor ili prostor iz sukladno stavku 1 ovoga članka da se izmjeni dopuni na način da se umjesto policija stavi ministarstvo unutarnjih poslova županije Zapadno-Bekovačke. Mi smo protiv ovog amandmana iz razloga što je predviđeno da policija daje suglasnost, odnosno uprava policije, konkretno znači policija kao služba, a da u rješenju, odnosno po žalbi djeluje ministarstvo unutarnjih poslova, tako da ovaj amandman nije prihvatljiv. Što se tiče amandmana broj 2, članak 9, postojeći članak protiv rješenja članka 8 ovog zakona, zato može izjaviti žalbu, on se u principu dopunjuje sa najkasnije 12 sati prije održavanja javne priredbe. Vlada je protiv ovog amandmana jer ne želimo vremenski ograničiti izjavitelja žalbe da to mora raditi u 12 sati prije. Znači što se nas tiče, on to može raditi 2 sata prije održavanja termina, ukoliko bude moguće, odgovorit će se na tu žalbu. Evo iskreno, znači namjera je bila da mi omogućimo praktično žalitelju, ukoliko on ima potrebu, da može izjaviti žalbu u bilo kojem trenutku do pravosnanosti rješenja. Tako. Hvala. Evo, zahvaljujem. Sad smo došli do glasanja. Ićemo prvo amandmanima glasati, onda ćemo ovo zakona učiniti. Pa znači, amandman broj 1 HRS-a pred gospodina Bandića, evo, tko je za da se usvoji taj amandman, evo, imamo. Tko je protiv? Dobro. Ima li neko suzdržan? 3 suzdržan. Većina glasova je podijen amandman broj 1. I amandman broj 2 HRS-a pred gospodina Bandića, evo, tko je za da se usvoji? 1 za. Tko je protiv? Ima li neko suzdržan? 4 suzdržana. Ok. Većina glasova smo odbili amandman broj 2. I, znači, točka 3. Tko je za da prijedlog zakona o javnim priredbama hitan postupak usvojimo? Tko je za? Ima li netko protiv? 1. Ima li netko suzdržan? 2. Znači, većina glasova smo usvojili ovaj prijedlog zakona. Zahvaljujem. Znači, kao što ste i upoznati, i ovaj zakon je pristekao iz zakona o javnim priredbama 15. Da smo ovdje
ovaj zakon unijeli preporuke OECD-a, također preporuke Venecijanske komisije i koje se odnose na prošli zakup koji imao restriktivni pristup slobodi mirnog okupljanja i nemogućavanje potpunog uživanja ovoga osnovnog ljudskog prava. Zakon omogućena da svatko ima pravo da se organizira, mirno okupljanje da u njime sudjeluje, a u skladu s odredbama ovoga zakona, kao i supsidijarnoj primjeni zakona te ravnopravnosti spolova. Ovdje su unijete dvije odredbe govore mržnje, šta podrazumijeva. Također zakon skrbi da nemogućnost policijskim službenicima da mogu spriječiti održavanje mirnog okupljanja, ako su isti usmjereni nasilno ugrožavanje ustavnog poretka, na vršenje kaznenih djela, ako su ciljevi mirnog okupljanja usmjereni na pozivanje, poticanje, naoružanje sukob, upotrebu nasilja, kršenje zagarantiranih ljudskih prava i sloboda, ako postoji stvarna opasnost da održavanje mirnog okupljanja bilo ugrožena sigurnost i zdravlje ljudi i imovine, došlo do stvarne opasnosti od nasilja, narušavanje javnog reda i mira u većem obimu. I znači, i u ovome zakonu su jasno definirane obveze organizatora okupljanja, voditelja, redara, sudionika javnog okupljanja i ovdje unijeta obveza, znači da je Ministarstvo unutarnjih poslova dužno jednom godišnje izvještavati Skupštinu županije Zapadno-Hercegovačke o provođenju ovih zakona i u ovome zakonu jasno definirana uloga promatrača, predstavnika javnih medija na javnim okupljanjima i za ovaj propis također nisu predviđena dodatna financijska sredstva za provođenje kroz zakon. Dobro, ok, hvala vam. Zahvaljujem. Dakle, kao i na prethodnom izglasavanju zakona i sve ono što sam rekao mogu reći ponovno ovdje. Dakle, smatram bespotrebnim ovdje ovu hitnu proceduru i ja vam odavde sada garantiram da ta hitna procedura koju mi imamo danas da će dovesti do toga da ćemo mi ovaj zakon mijenjati. I to bojim se vrlo brzo. Možda čak i ne ide u česet. On je na brzinu napisan, to se vidi. Dakle, ovdje određene stavke stvarno su za pitanje. Znači, pazite, mi pričamo o nekim mirnim okupljanjima, o tim stvarima i što onda se događa? Događa se sljedeće. Da mi praktički profesorima branimo štrajk. Jer što sad ako profesori u sred bijela dana kažu mi nećemo držati jedan stav, nego ćemo stati mirno prosvjedati ispred škole. Ne može. Ne može čovjek to raditi. A ljudi moji, ne možemo to raditi. Dakle, ovo što mi izglasamo danas ima neke dalekosežne posljedice i mislim da moramo dobro razmisliti što radimo. Dakle, ovo stvarno nisu zakoni za hitne procedure. I ponovit ću, dakle, gospodine Bebek, stvarno ste to trebali dati na javnu raspravu. Jer ovo, ja znam, javne rasprave se vrlo malo posjećuju. To je činjenica. Bio sam na nekima, ne bude to puno ljudi. Ali ova dva zakona, ja garantiram da bi javne rasprave bile najposjećenije. Jer ovo diktira život ljudi. Ja ovdje nabavio sam 4 amandmana sada. Uglavnom sve se svode na slobodu ljudi. Da ljudi mogu mirno prosvjedovati ako žele prosvjedovati. A ovdje sve im nešto ograniča. Eto, prosvjedujte vi, ali ne možete tu, ne možete tu, ne možete tad i ne možete tako. Možda možete. Tako da, evo, ja bih zamolio evo, razmotrite ove amandmane, ali ja najsretnije je da se ovi zakoni odgađaju, ali eto, mijenjat će se sigurno, ponavljam, 100% sam uvjeren, možda već na idućoj sjednici ćemo raditi izmjene ovih zakona. Isto ako što sam zadnji put rekao za obrazovanje, što danas radi. Ista je stvar, ista, jer se radi na brzinu i radi se kako ne treba. Hvala. Hvala vam, evo, amandmane se već kopiraju, pa nekaj se kopiraju, tako zajedno, dobit ćete ih svi. Da li se može još riječ? Dobar dan, srdačno vas sve pozdravljam. Evo, ovdje ću se dovezati na kolegu Bandića vezano za ovaj prijedlog zakona da izrazi svoje nekako nezadovoljstvo vezano evo ograničenjima koje je kolega Bandić tu spomenuo, iako u članku 11 ima i jedan stavak koji se
izuzetno dobro, a on kaže da se na jednom mjestu ne mogu, znači, održavati dva mirna okupljanja, što je evo, praksa pokazuje nekakve negativne konotacije vezane, vidimo u Hrvatskoj kad se događaju molitveni ti skupovi, pa onda ovi koji nisu zato, koji su protiv toga, onda tik do njih, znači na istom prostoru, onaj na svoj način izražavaju svoje mišljenje i negodovanje. To mi se sviđa, znači ako je neko prijavio na određenom prostoru, da onaj drugi ne može tu biti i ometati te koje imaju iznošenje svojih nekakvih stavova. Ali ovo ograničavanje, evo, osobno smeta, to ne mogu podržati, najmanju ruku ću biti tu suzdržan. Pa nekakva mirna okupljanja u smislu prosvjeda ili izražavanja zahtjeva za rješavanje određenih problema i skupina ljudi se rade uglavnom iz razloga toga da bi se pojedinci ili institucije koje ne rade onako kako bi trebali po mišljenju tih skupina koje će praviti te skupove, da je na neki način i prisilio da evo da bar razgovaraju ili razmisle o promjeni svog načina rada. A kako prisiliti kad se ograničava, recimo evo ovdje, ili na prometnicama ili blizu graničnih prijelaza, možda te skupine ljudi baš i tiče se problematika, ajmo reći, kad se pitanju vozači, profesionalni ili šta da znam, onda će oni iskazivati normalno na tim prometnicama. Mislim da to nije dobro. Kolega Pantić je tu i objasnio, možete okupljati se, možete prosvjedovati, ali tu i tu, znači da se niko drugi ne ugrožava ničim. Evo, i oni protiv koji se, recimo, prosvjeduje, da se i oni uznemiravaju ili ne pristaju na neki način da mijenjaju svoj način rada. Evo, hvala. Gospodin zastupnik Čuvala, da li se može još javlja? Ukoliko nije, ja uključujem raspravu, ponovno pauzu, evo amandmane se upravo kopiraju, došla su 4 amandmana, treba koji minuta, evo 10-15 minuta. Nastavljamo sa sjednicom, vlada je zasjedala, pa bi zamolio predsjednika vlade da nam kaže šta su odlučili. Predsjedniče, izvolite. Pozdravljam još jedan sve skupa. Pa evo, na amandmane koje uložio kolega Bandić, a vlada je održala sjednicu i donijela sljedeće odluke. Znači, amandman 1 na postoji članak 11, pa ima održavanje mirnog okupljanja može se ograničiti na sljedećim mjestima pod A, B, C, D do F. Znači, u prijedlogu gospodina zastupnika je da se održavanje mirnog okupljanja ograniči na sljedećim mjestima pod A, blizine zdravstvenih ustanova bez ometanja pristupa vozila hitne pomoći i remetnih voznicima i pod D u brzini spomenik kulture kako bi se moglo, ako bi to moglo prouzrokovati njihovo uništenje ili oštećenje. Vlada ne prihvaća ovaj amandman, odnosno smatra da je dobro precizirano mjesto i vrijeme kad se ne mogu organizirati mirna okupljanja. Tako je, znači amandman broj 1 se odbija. Amandman broj 2, na članak broj 12. Organizator mirnog okupljanja dostavlja obavijest održavanju mirnog okupljanja, znači mjesnoj nadležnoj policijskoj upravi, ako se održava na području dvije više policijskih uprava, onda uprave policije najkasnije 5 dana prije održavanja mirnog okupljanja, policija traži da stavi rok od 3 dana, smatramo da je primjen rok od 5 dana, jer je to uobičajeno, dovoljno, znači se može donijeti odluka, mislim da nema potrebe da se to mijenja, vlada odbija ovaj amandman. Amandman broj 3, članak broj 13, mirna okupljanja kojima se ne obavještava policija, pa je u stavku C, znači izrečeno, znači da na kraju se, da ne čitam sve, kaže, ako je nema za cilj ostvarivanje prihoda i ako se održava u zatvorenom prostoru, pa amandmanom se ako se održava u zatvornom prostoru
skida praktično, znači ne bi trebalo najavljivati policiji događaje koji su organiziraju vani. Mišljenja smo da se sva događanja koja se organiziraju javno vani, da bi se trebali najaviti policiji i dobiti zajednička procjena da li ima određenih sigurnosnih problema. Znači i ovaj amandman se odbija, znači nije prihvatljiv. I amandman broj 4, članak 18, traži se, ako se mirno okuplja država na cesti zahvaća po širim cestere, uslijed čega bi promet bio usred ometa, organizator je dužan uz obavijest priložiti odobrenje nadležnog tijela suprotno u skladu sa zakonom sigurnosti prometa na cestama. Amandmanom se to praktično ne traže, dovoljno je da samo priloži obavijest o održavanju mirnog okupljanja, čime bi se kršio zakon o sigurnosti na cesti i smatramo da to ne možemo prihvatiti. Znači, amandman broj 4 je također se odbija. Hvala. Hvala, predsjednik Vlade. Mi ćemo sad u običaju glasati svakom amandmanu posebno i onda zakon usvojiti. Znači, amandman broj 1, pa je resta, da znam nikad to mislim, Bandića, tko je za da se usvoji? Pa je da, 3, imamo za, imamo neko protiv, imamo neko suzdržan, uz 2 su. Ok, većina glasova smo odbili. Amandman broj 1. Znači, amandman broj 2, tko je za da se usvoji amandman broj 2 od HRS-a, tako 1, ima li netko protiv, dobro, ima li netko suzdržan, 3 suzdržana, znači 4 suzdržane, većinom glasova smo odbili amandman broj 2, dolazimo do amandmana broj 3, tko je za da se usvoji amandman broj 3, od zastupnika Bandića, tko je protiv, ima li netko suzdržan, znači 4 suzdržana, dobro, 4 suzdržana, dobro, većina glasa smo bili amandman broj 3 i amandman broj 4, tko je za da se usvoji, dobro, tko je protiv, dobro, tko je suzdržan, jedan suzdržan, dobro, većina glasa smo bili amandman broj 4. Sad kad smo bili amandmane, ja prijedlog zakona o mirnom okupljanju hitan postupak daje na glasovanje. Tko je za da se usvoji? Ima li možda neko protiv? Jedan. Ima li neko suzdržan? Pa, većinom glasova smo usvojili ovaj zakon. Zahvaljujem.